Zašto su stari Dubrovčani svoj jezik i narod nazivali hrvatskim imenom? Opće je poznato da su stari Dubrovčani svoj jezik i narod među ostalim nazivali hrvatskim imenom uz ostala imena koja su protonacionalni Hrvati rabili za svoj jezik. Postoji pregršt očuvanih potvrda hrvatskoga imena najkasnije od 16. stoljeća za štokavski idiom i puk Dubrovačke republike. A fotografije ili slike originalnih dokumenata možete vidjeti u dva videa ovoga kanala. Na pitanje zašto su stari Dubrovčani svoj jezik i narod nazivali hrvatskim imenom, neizravni sam odgovor nastavio dati u eseju o hrvatskoj protonacionalnoj pripadnosti staroga Dubrovnika. U tom sam eseju napisao da uključivanje slavenskoga puka dubrovačkoga područja u proces hrvatske etnogeneze nije bilo uvjetovano eksponencijalnom biološkom reprodukcijom prvobitnih nositelja hrvatskoga imena na tom prostoru, već djelovanjem uljudbelno-kulturnih i društvenih silnica koje se lako primjećuju u književnosti, arhitekturi, umjetnosti pa i jeziku. Hrvatsko se ime javlja kao ime za jezik i narod na dubrovačkom području, iako je to područje bilo rubnim područjem hrvatskog etnokulturnog prostora. Slično je bilo i u središnjoj Istri. Prema hrvatskomu povjesničaru Tomislavu Raukaru, rubna područja hrvatskog srednjovjekovlja predstavljaju područja okupljena oko jezgre koju možemo najjednostavnije odrediti političkim pojmom hrvatskog kraljevstva. Raukar izdvaja tri skupine takvih perifernih područja, a nas ovdje zanima samo jedna od te tri skupine. Riječ je o područjima koja su, kako piše Raukar, bila dio hrvatskog društvenog prostora, no koja do kraja srednjovjekovlja nisu uopće bila uključena u politički opseg hrvatskog kraljestva. U tu skupinu područja ulazi središnji dio Istre, te ozemlje Dubrovačke komune i kasnije Republike. Samo je manji dio istarskog poluotoka, ona istočno od rijeke Raše, u srednjem vijeku potpadao pod vlast hrvatskog kralja, i to samo u početnom razdoblju srednjega vijeka do početka 12. stoljeća. Koliko mi je poznato, u unutrašnjosti Istre nije bilo stalno nastanjena hrvatskog plenstva, kao što ga je bilo u zaleđu dalmatinskih gradova. No, kako piše hrvatski povjesničar Mladen Ančić, u Istri se je hrvatsko etničko ime očuvalo unatoč činjenici da cijeli poluotok nije zadugo imao nikakve političke veze s hrvatskim kraljestvom. Ako se je očuvalo, kako kaže Ančić, to znači da je hrvatsko etničko ime u središnjoj Istri bilo prisutno u ranom srednjem vijeku. Kao što se u 10. stoljeću na prostoru Karantanije spominje hrvatska župa, ili kao što mnogobrojni bizantski srednjovjekovni kroničari spominju Hrvate i Hrvatsku na ozemlju Dukle, imamo li sličnih spomena Hrvata za središnju Istru u ranom srednjem vijeku? Koliko mi je poznato, ne. Iako u razvijenom i kasnom srednjem vijeku središnji dio Istre nije imao političke veze s hrvatskim kraljestvom, imao je etnodruštvene ili bolje rečeno etnokulturne veze. Tu je, kako objašnjava Raukar, ponajprije riječ o hrvatskom glagoljaškom stvaralaštvu i djelovanju koje je isijavalo sa sjeverozapada hrvatskog političkog ozemlja i koje se je vrlo brzo proširilo Istrom i ondje ukorijenilo. Upravo se, kako je to objasnio hrvatski jezikoslovac i povjesničar književnosti Radoslav Katičić, u srednjovjekovnom hrvatskom glagoljaškom stvaralaštu počelo afirmirati hrvatsko ime za hrvatski jezik. Tako se u istarskom razvodu, kompilaciji pravnih isprava iz 13. i 14. stoljeća, očuvanom u glagoljičnom prijepisu iz 16. stoljeća, hrvatski jezik u raznim fonološkim varijacijama izrijekom navodi barem 20 puta, kao jezik slavenskoga puka Istre. U razvodu se k tomu izrijekom navodi i hrvatski nodar oliti pisar, a i jedan toponim Hrvatinje staza, koji je vrlo vjerojatno izveden od etnonima Hrvat. O glagoljaštvu je među ostalim pisao i Juraj Slovinac, koji se je rodio 1355. ili 1360. godine. On je, kako navodi akademik Mirko Tomasović, glagoljicu nazivao alfabetum kravatikum, a njezin jezik, ako nije riječ o sinonimu za glagoljicu, lingua croata, dok je za Istru napomenuo da je sastavni dio domovine Hrvata. Prema svemu ovomu, hrvatski se identitet nije počeo razvijati u dijelu slavenskog puka srednjovjekovne Istre, jer je hrvatstvo urođeno čakaštini i obratno, već jer su društveno-kulturne silnice stvorile uvjete da se etnogeneza nemala dijela slavenskog pučanstva Istre razvija na korist hrvatstva.
Temelji tomu identitetskom razvoju postavljeni su u srednjovjekovnim stoljećima društveno-kulturnom povezanošću značajna dijela Istre, odnosno njezna slavenskoga puka, s uvjetno rečeno matičnim hrvatskim prostorom, a nastavili su se u stoljećima ranoga novoga vijeka. Unatoč tomu što se nerijetko tvrdi da od svih hrvatskih narječja kajkavština ima najveće sličnosti sa slovenskim jezikom, istina je, piše hrvatski jezikoslovac Mijo Lončarić, da i kajkavština i čakavština imaju najveće sličnosti sa slovenskim jezikom, ali naravno na onim područjima na kojima su u kontaktu. Osim toga, kako piše hrvatski lingvist Ranko Matasović, čakavsko narječje nikada nije bilo posve jedinstveno. I danas postoje vrlo znatne razlike između sjeverno-čakavskih dijalekata na Kvarnerskim otocima i u dijelu Istre i ostalih čakavskih dijalekata. Da za međusobno razlikovanje južnoslavenskih etničkih identiteta, barem u zonama dodira, ali i šire, govorni jezik kao takav nije bio od primarna značaja, vrlo zorno pokazuje slovenski povjesničar Boris Golec u svojoj knjizi o neokončanoj kroatizaciji dijelova istočne Slovenije. Golec naime pokazuje da je od 16. stoljeća u pojedinim dijelovima današnje istočne Slovenije došlo do privremene, negdje dulje, a negdje kraće, odnosno negdje snažnije, a negdje slabije, kroatizacije protonacionalnih Slovenaca. U tim dijelovima Slovenije preci današnjih Slovenaca počeli su se nazivati Hrvatima i ili svoj praktično nepromijenjen jezik hrvatskim, jer su bili pod utjecajima koji su isijavali iz hrvatskog političkog i etnokulturnog prostora, među ostalim objašnjava Golec, i pod utjecajem hrvatske kajkavske književnosti i općenito hrvatske kajkavske pismenosti. Time ovaj slovenski povjesničar ruši još uvijek žila velikosrpski i sad već znatno oslabljen velikoslovenski protuhrvatski mit o kajkavskom narječju hrvatskog jezika kao inherentno nehrvatskom narječju i pukom dijelu slovenskog jezika. Unatoč svemu ovomu, u nabujaloj protuhrvatskoj pseudoznanstvenoj produkciji u Srbiji nerijetko se implicitno ili izrijekom tvrdi da su isključivo rano srednjovjekovni nositelji hrvatskog etnonima, prvobitni Hrvati pokrenuli čakavsku dijalektalnu stratifikaciju, a da su rano srednjovjekovni nositelji srpskog etnonima, prvobitni Srbi, pokrenuli štokavsku dijalektalnu stratifikaciju. Pobornici tih primordijalnih i romantičarskih teza, poput srpskog intelektualca i čestoga gosta srbijanskih glavnostrujaških televizijskih emisija Vojislava Šešelja, tvrde da je čakavština jedina pouzdana manifestacija nečega hrvatskoga, a štokavština srpskoga podrijetla, osim ako je riječ o lužičkim Srbima koje često uopće ne spominju. Ti isti će spremno tvrditi kako su čakavsko, štokavsko i kajkavsko narječje hrvatskog jezika tri različita jezika, kako je cjelokupno štokavsko narječje zapravo srpski, kajkavsko slovenski, a samo čakavsko narječje hrvatski jezik. Oni će jednako spremno torlačko narječje srpskog jezika negirati kao zasebno narječje i isto smatrati tek pukim dijelom srpske štokavštine. Kako im činjenica da ima daleko više očuvanih predmodernih potvrda upotrebe hrvatskog imena za štokavski idiom Dubrovnika i dubrovačke štokavce, nego za čakavske dijalekte i čakavce braća Hvara, Koču i Ljastava skupa, ne ide u prilog, ti u aktivisti jednostavno ignoriraju, kao što ignoriraju broj padeža u torlačkom u odnosu na broj padeža u štokavskom i čakavskom narječju.